Pozdrav ljudi, evo me u crnogoričnoj šumi u Sloveniji, znači na nomadskom preživljavanju. Sad idem postaviti šator prije mraka, zapaliti peć i smjestit se. Stvarno je lijepa šuma, daleko od civilizacije. Ovo baš nisam vidio u Hrvatskoj, možda Gorski Kotar ima ovakvu, to Gorski Kotar sigurno ima. Ali ovakvih borova nema na Papuku, ovo je super. Ovo će biti odlično. Sad još i sunce, tako da nije hladno, ali vidio sam ovdje dole ima još snijega koji nije otopljen. I to dosta snijega, tako da moglo je biti po noći dosta hladno.
Tad ću biti u nomadskom stilu, gdje god stignem, gdje god mi padne na pamet ću otići, postaviti opremu, sve imam u autu i to zvuči dosta uzbudljivo. Tako sam zapravo bio i na samom početku kad sam otišao živjeti u šumu. Tamo kod Mrežnice selio sam se svaka 2 dana jer su me terali. U nomadskom stilu prolazim, znači, mjesta i upoznavam ljude koji razmišljaju slično kao ja i znači razmišljamo, pričamo o idejama, družimo se u prirodi i tako da sam obišao rodbinu, prijatelje posvuda. Evo trenutno sam u Sloveniji i tako stvarno predivno, vidio sam stvarno predivnih šuma, predivne prirode. Ovo je stvarno super.